Općina Cestica nastavlja svoj program i projekte koji su zacrtani. Izborni rezultati su pokazali da su ljudi zadovoljni sa programima koje smo sprovodili. Tu prije svega želim napomenuti završetak dogradnje vrtića u Cestici koji je kvalitetno izgrađen i moram pohvaliti izvođače radova, svi koji su u tome sudjelovali. 1.3. smo počeli sa dječjim vrtićem kao ustanovom gdje su svi zaposleni ostali zaposleni, a djeca imaju sve uvjete koje trebaju imati u dječjem vrtiću. Druga veća investicija je investicija adaptacija uređenja zgrade javne namjene Gornje Vratno. Zgrada je sređena, uređena, završena za naše udruge, za umirovljenike, za naše vezirje, za malo nogometni klub Gornje Vratno, za nogometni klub Gornje Vratno, a pogotovo za članove dobrovoljnog vatrogasnog društva. Također smo završili izgradnju zgrade javne namjene u Jarkima. Započela je adaptacija doma DVD Lovrećan Dubrava. Zgrada će biti završena, radovi će biti završeni do konca ove godine. Adaptira se zgrada dobrovoljnog vatrogasnog društva Babinec. Radovi će također biti završeni do konca ove godine. Započeli smo adaptaciju zgrade javne namjene u Radovec polju. Radovi su u visokoj fazi, radovi će biti završeni do konca 11. mjeseca. Uz ove objekte koje završavamo, započeli smo sanaciju klizišta u Selcima prema slovenskoj granici i u Lovrećan bregu. Ta klizišta će biti uređena, odnosno sanirana uz pomoć Hrvatskih voda, pa prilika je da zahvalim direktora Hrvatskih voda, gospodinu Rezu. Dobra suradnja sa Županijskom upravom za ceste nastavit će se i u ovoj godini. Napravili smo zajednički program i vjerujemo da će sve županijske ceste na području općine Cestice biti prohodne, odnosno da će ljudi moći prometovati na tim dionicama. Nastavili smo sa projektima i programima koje smo i pojačali. Tu prije svega mislim pomoć rodiljama prilikom rođenja djeteta, zatim sufinanciranje smještaja djece u vrtiću. U vrtiću imamo mjesta za svu djecu na području općine Cestica, tako da pozivam mlade obitelji da su aktivni jer ima mjesta za smještaj. Pratimo rad 33 udruga. Želim istaknuti naše umirovljenike koji su aktivni, koji dobro organiziraju život za starije osobe, a svakako želim spomenuti i rad hiperaktivnih na području Cestice koji kroz ljetni period organiziraju dosta sadržaja da kroz ljetni period naši mještani mogu uživati u sadržajima na području općine Cestica. Svakako želim spomenuti 50-godišnjicu kluba NK Pole Cestica koji je u elitnoj ligi i ovu godinu želim puno sreće i za 50 godina, a i dalje puno sportske sreće. Želim spomenuti da se dosta ulaže u turizam i da kroz Vinsku cestu, Klompote Cestica, kroz turističke sadržaje gdje je privatna inicijativa osigurala smještajne kapacitete i dobre sadržaje, ljudi, turisti koji dolaze na naše područje su dosta zadovoljni. Imamo dobre projekte, dobre programe, svečana sjednica je 18 sati. Pozivam mještane općine Cestica da dođu, da zajednički održimo svečanu sjednicu i za svečane sjednice domjenak ispod šatora iza škole i dobar glazbeni program. Vjerujem da ćemo zajedno sa Mladenom Grdovićem dočekati jutarnje sate.